Dobre tradicije treba čuvati i nadograđivati. Baš to čine u Visokoj vinskoj akademiji gdje iznova pomažu tamo gdje je potrebno. Ovoga puta sreću su imali u kući Sretnih ciglica koja je od sada još bolje opremljena, a samim time ugodnija za život. I ove godine smo na proslavi krštenja mošta za Svetog Martina prikupili na našoj humanitarnoj zabavi oko 5000 kuna i kupili smo jedan frižider sa prostorom za zaleđivanje i poslije toga smo još kupili jednu veš mašinu i jednu grijaču ploču sa dvije ringle koje, to je sve bilo u dogovoru sa gospođom ravnateljicom, tako da što im je bilo najpotrebnije u tom iznosu koji smo mi prikupili, smo im kupili i evo donijeli ovdje danas. Donacija je tim važnija jer su se djeca mahom tek preselila iz doma u Malom Parizu. Tako u kući Sretnih ciglica trenutno boravi 36 djece, od kojih 21 u stalnom, a ostali u poludnevnom boravku. Svi su vrlo zahvalni na poklonima koji će vrlo brzo biti u funkciji. Ovom je prilikom ravnateljica Renata Puljko pojasnila neke detalje vezane uz recentne promjene. Nije se ništa drastično dogodilo, u tijeku je proces transformacije domova socijalne skrbi, znači svih domova u Hrvatskoj. Mi smo evo imali ovaj potencijal kuće Sretnih ciglica, pa smo možda među prvima mogli odraditi ovaj dio posla koji ima za cilj deinstitucionalizaciju, a i pružanje kvalitetnije skrbi štićenicima. Znači oni nisu više u domu, oni su tu u svojim stanovima, njih je u prosjeku po 5 u stanu. I velikom većinom su zadovoljni s aktualnom situacijom. Najvažnija poruka je kako nitko nije ostao na ulici, a ono što je očito da se povećao broj djece na poludnevnom boravku. To je preventivni program koji ima za cilj isto smanjenje ulaska u instituciju, jer to je za djecu iz obitelji rizik od izdvajanja djece. Tako da se radi sa cijelom obitelji, radi se s djecom, radi se s roditeljima i to je budućnost domova. Tako je u Europi, tako će ovo biti i u Hrvatskoj. Mi smo dio Europske unije i to je jedan proces koji traje, nije od jučer, nije preko noći. Djeca su se pripremala, mi smo i prostor obnovili, cijele kuće Sretnih ciglica, okrećilo se sve, namjestilo ono što je bilo uništeno, malo se zamijenilo. Znači još uvijek radimo, nedavno se uselilo. Još je nejasno što će biti sa domom za djecu i mladež, no ono što je najvažnije je što bolji standard djece koja borave u kući Sretnih ciglica. Zahvaljujući Visokoj vinskoj akademiji, tu se ide u pravom smjeru.